državno odvjetništvo. Mi smo mogli vidjeti ovdje krokodilske suze Zlate Hrvoj Šipek, kako je njoj jako teško, kako se uopće ne bi prihvatila ove funkcije, da je znala da će biti ovako, ali ona može sama povući potez i zahtijevati od vlade da poboljša status ljudi zaposlenih u državnom odvjetništvu, uostalom da im zaprijeti i ostankom ako je to potrebno, ili da da ostanku ako je uistinu rad u ovakvim uvjetima, sa ovakvim materijalnim uvjetima, sa ovakvim plaćama, jest, plaće su loše. Zaposlenik Ureda europskog javnog tužitelja ima 3 puta veću plaću nego netko u našem DORH-u i definitivno te stvari treba mijenjati. Ali nije samo problem materijalnih uvjeta. Problem je neovisnosti u radu. Mi smo vidjeli na primjeru predmeta Žalac da te neovisnosti nema, da je predmet Žalac bio mrtav u ladicama DORH-a. Vidimo to na primjeru Marka Milića, glasnogovornika vlade, koji iako je bio uključen u namještanje poslova, nije pozvan na obavijesni razgovor. Vidimo to na primjeru člana odbora za pravosuđe Katičića, koji također nije pozvan na obavijesni razgovor. Ostalo vidimo to na primjeru premijera Plenkovića, koji nije pozvan na obavijesni razgovor, pa sad imamo ovaj pokušaj donošenja Lex AP kako ne bi curile informacije iz istraga, odnosno kako vi, novinari, mediji, ne biste mogli objavljivati informacije o marifetlucima vladajuće klike. Te stvari treba mijenjati, a najodgovornija za to je upravo Zlata Hrvoj Šipek. I od njenih krokodilskih suza ovdje pred vama, pred javnošću, nema ništa. Ona bi morala dati ostavku, a ja mislim da će DORH biti oslobođen i da će postati neovisna institucija tek sa promjenom vlasti. Mi ćemo na tome raditi. Ova rasprava je dobra radi građana da vide na koji način funkcionira naše državno odvjetništvo. Nažalost, vladajući su stavili tu raspravu kao 3. točku današnjeg dnevnog reda. Volio bih da je predsjednik odbora Jakšić odgodio raspravu na odboru za sutra, pa bi možda predsjednik Jandroković bio primoran raspravu o izvješću glavne državne odvjetnice na plenarnoj sjednici staviti u petak ujutro. Ovako imamo paralelno, imali smo paralelno na odboru za pravosuđe bitnu točku, a gore u Saboru ovaj poslovnik koji je zapravo preduvjet kvalitetnog rada i parlamentarizacije uopće našeg društva i demokratizacije društva, ali evo, mi ćemo nastaviti inzistirati na razotkrivanju svih ovih afera, od afere Plin za cent, dakle, gdje isto ne znamo radi ili ne znam jeste li vi pitali glavnu državnu odvjetnicu, ja sam otišao sa odbora, radi li se išta po tom pitanju. A evo, kolega Raspudić je o migrantima.